Što vidim u Apple-u kao brand konzultant, drugi dio. Edukacija od strane kreativnih stručnjaka koji su zaposleni s isključivom svrhom podučavanja kreativnih vještina u skladu je s Apple-ovim brand arhetipom kreatora. Ako pratite Apple od samih početaka i čini vam se da se Apple promijenio, to je točno, oni su nekada bili brand buntovnik i tu komunikaciju vidimo u ovoj klasičnoj reklami iz 84. godine. Ja sam Tomislav, konzultant koji gradi vaše brendove emociju po emociju. Lifestyle je na prvom mjestu, a gadgeti na drugom. Svaki dio prodajnog procesa je dizajniran tako da potiče kupce da lutaju trgovinama kako bi dodirnuli, osjetili sve njihove uređaje, što povećava vjerojatnost za kupnju. Blagajna je skrivena unutar samih stolova, tako da se ovaj proces kupnje čini neprimjetnim. Zapravo uopće se ne čini kao proces kupnje, čini se kao da samo uzimate te gadgete koje volite sa sobom doma. Ako još niste, pogledajte i prvi dio.